Dobar dan, dragi učenici. Evo nas opet zajedno. Mi smo vaši učitelji. Antoni i Stella. U prošloj lekciji smo učili o urbanizmu, spirali u prirodi i arhitekturi i primijenili spiralu u tlocrtu. Danas ćemo vas voditi kroz temu Gradim svijet, materijali i konstrukcije u hrvatskoj tradicijskoj arhitekturi. Zajedno ćemo pokušati napraviti maketu građevine etnografskog muzeja inspiriranog tradicijskom baštinom u papir plastici ili na računalu tabletu u digitalnom alatu za 3D oblikovanje. Pa krenimo! Što je arhitektura? Arhitektura ili graditeljstvo djelatnost je projektiranja i građenja građevina praktične namjene – Arhitekturom se bavi arhitekt. Arhitekt osmišljava i projektira arhitektonske objekte. Građevine koje projektira arhitekt imaju svoj vanjski prostor ili eksterijer i unutarnji prostor interijer. Svaka građevina ima svoje konstruktivne elemente i oni se razlikuju ovisno o vrsti namjene same građevine. Konstruktivne elemente u arhitekturi možemo podijeliti na vertikalne ili okomite i horizontalne vodoravne. Vertikalni elementi su zid i stup, horizontalni strop, svod, kupola i krov. Strop zatvara vodoravno gornji dio prostora, a svod zatvara oblo. Konstruktivni elementi mogu biti od različitih materijala korištenje određenih građevinskih materijala u arhitekturi od kojih su građevine izgrađene ovisi o više faktora o podneblju ili području u kojem se grade ovisno o vremenskim uvjetima tog podneblja o namjeni građevine o vrsti tla na kojem se grade o tradiciji gradnje i tako dalje o tradiciji određenog podneblja ovisi koje materijale i konstrukcije će arhitekti i graditelji koristiti u gradnji građevina. Materijali koji su se najčešće koristili u tradicijskoj arhitekturi su slama, kamen, drvo, opeka ili cigla i čerpić, čelik i staklo, armirani beton, a u arktičkim zemljama led i naravno drugi suvremeni materijali što mislite koji su se građevinski materijali koristili u hrvatskoj tradicijskoj arhitekturi u hrvatskoj tradicijskoj arhitekturi najčešće su se koristili materijali drvo u srednjoj i sjevernoj hrvatskoj opeka ili cigla i čerpić u slavoniji i podunavlju a kamen u Dalmaciji i u Istri. Pogledajte video o crkvi Presvetog otkupitelja mauzoleju obitelji Meštrović, koji je načinio kipar Ivan Meštrović 1931. godine. Nakon što ste pogledali video, pokušajte odgovoriti na pitanja. Gdje se nalazi Meštrovićev mauzolej? Tko je u njemu pokopan? Kakav tlocrt ima crkva mauzolej? Od kojeg materijala je načinjena? Kakva je vanjština i kako su komponirani oblici? Danas ćemo se baviti hrvatskom tradicijskom baštinom i njenim ornamentima koje čuvamo u Etnografskom muzeju i koje ćemo primijeniti u oblikovanju makete arhitekture. Ponovimo što je to hrvatska kulturna baština. Hrvatska kulturna baština je skup običaja, tradicija i dobara u hrvatskoj povijesti. Dijelimo je na materijalnu i nematerijalnu baštinu. Materijalna baština može biti pokretna, umjetnine, novac, nakit, knjige, alati, oruđa i oružja, narodne nošnje, rukotvorine, glazbala, arheološke zbirke i tako dalje, a nepokretna građevine. Nematerijalna baština su običaji, narodne priče i legende, plesovi, glazba, pjesme i tako dalje. Etnografski muzej specijalizirana je vrsta muzeja u kojemu se skuplja, čuva, izlaže, proučava, objavljuje i popularizira etnografska građa, to jest predmeti i druge vrste dokumenata koji svjedoče o načinu života i kulturi pojedinih ljudskih zajednica ili društava u različitim povijesnim razdobljima. Ornament jest u likovnim umjetnostima motiv koji služi kao ukras na građevinama ili predmetima umjetničkoga obrta, a njegova se ljepota ogleda u ritmičkom nizanju motiva. Ornament može biti geometrijski, biljni i životinski. Ako nikada niste bili u etnografskom muzeju, evo prilike da zajedno pogledamo etnološki postav Kninskog muzeja. Što ste sve vidjeli u etnografskom muzeju? Vidjeli smo posuđe, stare kućanske predmete, tkalački stroj, glazbala, odjeću, narodnu nošnju, alate i tako dalje. Da bi naš današnji zadatak bio što uspješniji, na ovim video animacijama proučite i usporedite geometrijski i biljni ornament i njihove karakteristike. Jeste li zapazili razlike u ornamentima? Nabrojite koje boje su korištene za izradu ornamenta. Kratko zapišite na papiru svoja zapažanja. Ponovit ćemo. Da bi određeni motiv bio ornament ili ukras, mora se ritmički u nizu više puta ponavljati ili izmjenjivati u jednakim odnosima i razmacima. Ponovimo što je ritam. Ritam je ravnomjerno i pravilno ponavljanje ili izmjenjivanje likovnih elemenata. Danas ćemo koristiti samo jednostavne ritmove, a to su dominacija ili repeticija, to jest jednolično ponavljanje, alternacija ili izmjenjivanje i gradacija, nizanje od manjega prema većemu i obratno. Proučite i istražite ornamente s detalja predmeta Hrvatske tradicijske materijalne baštine. Možete zaustaviti video kako biste bolje opazili detalje i usporedili oblike ornamenata. Koji ornament vam je najzanimljiviji? Nakon proučavanja i istraživanja ornamenata s predmeta Tradicijske baštine, ponjava, kapa zobnica, košulja, ručnika i krpa, na bijelom papiru nacrtajte uljanim ili voštanim pastelnim bojicama skicu svojega ornamenta prema uzoru na predložene ornamente i obojite ga čistim bojama, osnovnim i izvedenim. Nadamo se da se sjećate koje su to čiste boje. Za one koji su zaboravili ponovit ćemo čiste osnovne ili primarne boje su žuta, crvena i plava, a izvedene ili sekundarne boje su narančasta, zelena i ljubičasta. Kada ste nacrtali skicu svog zamišljenog ornamenta, ponovimo. Zgrade projektiraju arhitekti koji svoje zamisli prikazuju raznim vrstama tehničkih crteža, tlocrtima, nacrtima, bokocrtima, te likovnim prikazima, crtežima, maketama, računalnim simulacijama i fotomontažama. Prisjetite se što je maketa. Maketa je model nekog objekta, obično umanjene veličine u odnosu na pravi objekt, izveden u različitim materijalima. Za realizaciju današnjeg zadatka potreban vam je pribor otpadna ambalaža i drugi materijali škare univerzalno tekuće ljepilo bijela tempera ili bijela zidna boja i kist i pastelne bojice danas ćete biti mali arhitekti koji imaju zadatak napraviti maketu etnografskog muzeja iz mašte po da Nacrtajte olovkom B na papiru skicu makete zamišljenog etnografskog muzeja koji u tlocrtu ima oblik vašeg ornamenta. Za gradnju suvremene građevine mogu vam poslužiti kartonske kutice, ambalaža lijekova, kozmetike, role papira, kartonske kutije jaja, drveni štapići sladoleda, plastične boce i tako dalje. Prije nego što počnete graditi svoju maketu prema nacrtanoj skici, kartonske kutijice, role i ostalo trebate prebojiti u bijelo, bijelom temperom ili bijelom zidnom bojom, koju vjerujemo da imate u kući kao ostatak od bojenja zidova. Ako nemate bijelu temperu ili zidnu bijelu boju, kartonske kutijice možete rastaviti i okrenuti unutarnju bijelu stranu izvana te ponovo sastaviti ili oblijepiti bijelim papirom. Važno je da svi elementi budu bijeli izvana. Pod B. Kad se elementi osuše nakon bojenja, treba ih spojiti, to jest zalijepiti u jedinstvenu cijelinu maketu s vaše skice. Pri gradnji morate paziti na oblike kojima gradite kako bi vaša maketa muzeja u tlocrtu imala oblik ornamenta geometrijskog ili biljnoga, koji ste istražili i nacrtali u skici. Posebnu pozornost obratite na stabilnost građevine. Nakon građenja makete ostaje nam još primijeniti na vanjskoj površini, to jest pročelju, zidu ili fasadi, ornament u jednom od jednostavnih ritmova koje smo ponovili. Ornament možete nacrtati pastelnim bojicama ili naslikati temperama u čistim bojama koje ste koristili u istraživanju ornamenta. Budite kreativni i originalni. Ako ste nešto iz prethodnog dijela videa zaboravili ili propustili, video uvijek možete ponovo pogledati i zaustaviti. Ako ste znatiželjni i bolje se snalazite u digitalnom svijetu, Zadatak možete realizirati i u digitalnom obliku pomoću online aplikacije za 3D modeliranje, pazeći da vam ornament u tlocrtu muzeja bude jednostavan. Tinkercad je besplatan i jednostavan alat za 3D modeliranje, za koji nije potrebno prethodno znanje. Namijenjen je svim uzrastima i to za izradu i uređivanje 3D modela koji se kasnije mogu isprintati na 3D printerima može se izvoditi u web pregledniku na računalu ili tabletu. Alatu se možemo priključiti direktno iz web preglednika na računalu ili tabletu tako što ćemo u adresnu traku ovdje upisati tinkercad.com ili možemo u Google pretraživaču upisati kao pretragu tinkercad. Nakon što smo kliknuli na poveznicu, otvorit će nam se aplikacija i trebamo se priključiti ovdje na Join Now. Kada kliknemo, otvorit će vam se izbornik u kojemu se možemo priključiti kao učitelj i kao učenik ili možemo kreirati naš TinkerCAD račun za koji se trebamo registrirati. U našem slučaju, da bi brže pristupili aplikaciji, preskočit ćemo proces registracije, koji naravno naknadno možete napraviti i uključit ćemo se kao učenici te ćete kliknuti na ovo zeleno polje. Nakon toga otvorit će vam se polje za unos koda pomoću kojega možete pristupiti aplikaciji. Upisat ćemo sljedeći kod mz8mfi4s3ar9 pa možemo kliknuti na zeleno Go to my class da se priključimo našoj virtualnoj učionici. Potom ćemo kliknuti na Join with nickname, a u ovo polje ćemo upisati učenik i kliknuti na zeleno. U opisu ispod ovoga videa smo vam postavili poveznicu koja će vas odvesti direktno na aplikaciju, tako da samo trebate upisati u polju za unos imena učenik. Sada kad smo uspješno ušli u aplikaciju kliknut ćemo na Create new design tako da možemo krenuti sa izradom našeg 3D modela. I evo ga, nalazimo se u radnom prostoru za dizajniranje 3D modela. Ispred nas, na sredini, nalazi se radna površina na kojoj ćemo graditi 3D modele, a sa lijeve i gornje strane se nalaze alati za rad. Na desnoj strani se nalaze razni geometrijski oblici koje ćemo koristiti u radu. Sad kad sam vam prikazao sučelje, demonstrirat ću vam rad u aplikaciji. Na radni prostor ćemo postaviti kocku. Kocku možemo slobodno pomicati po plohi radne površine, nazad, naprijed, lijevo, desno. Kocku možemo kopirati, copy paste, kopiramo, zalijepiti, paste. Kocku možemo duplicirati, možemo ju brisati možemo poništiti radnju to jest otići korak unazad undo možemo označiti više objekata možemo ih grupirati i pretvoriti u jedno tijelo Možemo ih razgrupirati ili zrcaliti u više osi. Gore u lijevoj strani se nalazi alat za pogled. pomicanjem kocke mišem ako radimo na računalu ili prstom ako radimo na tabletu možemo postaviti pogled po želji ako kliknemo na top vidjet ćemo pogled odozgo tlocrt ako kliknemo na strelicu dolje vidjet ćemo pogled s prednje strane nacrt strelica desno prikazuje pogled sa desne strane bokocrt ako kliknemo na bridove kocke dobit ćemo pogled između na primjer tlocrta i nacrta. Ova kućica vraća pogled na početni položaj. Ako želimo prikazati i uvećati samo označeni dio, kliknit ćemo na ovaj ovdje kvadratić. Plus je za približavanje, minus je za udaljavanje. Za prebacivanje između ravnog tehničkog pogleda i pogleda u prostoru, perspektivu, kliknut ćemo na ovu kockicu. Vraćam pogled na početni položaj i brišem ove objekte da vam pokažem kako se radi sa drugim alatima. U ovom izborniku se nalaze dodatni oblici koje možete pretraživati i koristiti ih u radu. Za početak ćemo uzeti kocku, valjak i piramidu Ako kliknem, označim kocku i pomičem ovaj bijeli kvadratić, mogu istovremeno odrediti širinu i duljinu kocke. Ako pomičem ovaj bijeli kvadratić gore dolje, moći ću upravljati njezinom visinom. Pomicanjem ovoga crnoga kvadratića mogu odrediti samo duljinu ili širinu kocke. Evo, sad smo dobili kvadar. Ove strelice nam služe za rotiranje. Ako kliknem na ovu strelicu, mogu rotirati oko osi u ovome pravcu, a ako kliknem na ovu strelicu, mogu rotirati oko ove osi. U ovome izborniku se nalaze alati za upravljanje oblicima. Za svaki oblik možemo probijeniti boju, zatim zaobljena strubova, količinu detalja, duljinu, širinu, visinu. Oblike možemo grupirati u jedan oblik. ili ih usjecanjem oduzimati tako da označimo onaj dio kojim želimo oduzeti od oblika sa hol u prijevodu rupa i ponovo grupirati eto to su bile kratke upute tako da možete savladati osnovne funkcionalnosti alata i spremni ste za rad čim završite sa radom Sliku vaše 3D makete muzeja možete spremiti tako što ćete kliknuti na Send to Picture of your design, kliknete Download i ne zaboravite poslati slike iz više kuteva. Nakon što ste završili svoj likovni zadatak, Prepišite i ispunite tablicu vrednovanja. Provjerite koliko ste bili uspješni. Nadamo se da smo vam bili zanimljivi i da ćete biti kreativni. Vjerujemo da ćete uspješno realizirati zadatak. Želimo vam puno uspjeha. Sretno.